i veseli bili, Zdravko Reić i moj Talk Show istinom do gola. Večeras je moj gost Mario Carević, u prošlosti bivši igrač Hajduka, jedan od najtalentiranijih igrač koji je puno obećavao, koji je malo uradio, sad je na trenerskim vodama. Ostanite s nama, razgovor će biti siguran sam zanimljiv. 240 sekundi za promičbene poruke. Mario, ovaj ka prvo ovi poslije prvi tih ovih trenerskih početaka brzo ste se uključili u stožer reprezentacije U20. Kako je do toga došlo? Ognjen Vukojević. Pa Vukojević me zvao. Došao sam na njegov poziv jer se znamo sa akademije. Znači, educirali smo se skupa na toj HNS Akademiji. Ovaj, ja ću vam iskreno reći da sam imao tu i ponudu prije tog dragovoljca. Međutim, taj dragovoljac mi je bio veći izazov, iskreno. Volio sam Želio sam se okušati sam u tim trenerskim vodama. Ovaj, tako da sam prihvatio mimo te reprezentacije prvo ovaj dragovoljac. Dobro, ali ovaj, ta reprezentacija U20, ona nije natjecateljska, jel? Pa nije, nije. To su, da, to su više igrači pri, pri U21, to će biti nekakve Između. turneje, ta, ta, ta turneje, prijateljske da. utakmice ta. Oko tih izbornika ovi u mladoj reprezentaciji bile dosta, dosta je dosta tih promjena. bi je Gudelj, Jarni, sada su došli sad je došao ovaj Vuković i Šimunić su ovaj U19 Šimunić i jedino je Gračan fiks na U21. Pa je dobro mislim sad neću ulaziti u politiku HNS-a i, i promjena tih izbornika e, to vam je isto i u klubovima. Danas jesi sutra nisi tako da Dobro ali dolaze recimo, neki mla, mla, ja mlade nagrade. Mario razgovara sam ovaj sa Matijažom Kekom. On kaže, jedna od, od, od pretpostavki za uspjeh je trajnost rada. U svakom slučaju. Samo e. da li ga možete dobiti u Hrvatskoj? i Recite mi klub gdje ga možete dobiti. Teško, ne može se pa jasno, zato što predsjednici sebe stvaraju sebi alibi. S promjenom trenera stvaraju sebi alibi, nisu doveli prave igrače i tako dalje. Dobro, ajde da se vrati na ovaj moj iskaz da ste vi neiskazani talent, da su predviđanja bila puno veća da očekivanja nisu ispunjenja. Jeste, ti, jeste vi toga svjesni? Pa, naravno da sam svjestan. E, i ja to otvoreno pričam o tome. To vam je dobro kao trener da sigurno, ispričate. Sigurno, da vidim i di di znam gdje di sam ja griješio da mogu usmjeravati te svoje igrače u budućnosti na jedan pravi put. Ovaj, ja se slažem s vama da stvarno, obzirom na talent, da nisam napravio karijeru. Međutim, ja stvarno ne želim za ničim. Da sam stvarno naj, najbolje od sebe. i Bila je jedna korektna karijera, ne mogu reći. Mada, opet kažem, priznam da, da je to trebalo biti puno, puno više obzirom na, na taj početni talent. Međutim... A odigrali ste puno utakmica za mlade reprezentacije. Od U15 do U20, do U21. I to je bio nagovješte da ćete biti reprezentativac. Je. Je tako? Je. I sad se to izjalovilo. Pa sigurno, kažem, tu je puno faktora za, za uspjeh i ja kažem opet, samo kritičan sam i kažem da je u meni vjerojatno najveći problem, to nikad nećemo ni znat. Međutim, ovaj, kažem opet, ne mogu sad žaliti, ne volim se vraćati uopće u prošlost i sad di sam falio, nisam falio, ono što bi sigurno promijenio, ovaj, bi više ulagao u sebe, u dodatni rad, u individualni rad i ovaj... I, i rad na tim nedostacima. Ali recimo nije vam bilo baš lako kad ste došli u hajduka kao, kao dijete koliko sedam, 8 godina se svaki dan, se svaki dan putovali. Pa, skoro svaki dan, skoro da. svaki dan. otac bi me Iz vozio, makarske tako je, kum bajić nekad, nekad išao busom. Nije bilo lako iskreno u pet i četrdeset recimo bio bus pa ideš ovaj, na treningu, ne znam, osam i pol je bio trening, poslije treninga pojedeš nešto na bus nazad, popodne škola, tako da... Ali takva su vremena bila danas, isto ima dosta mladih igrača putu iz Makarske, pa malo je nekako drugačije, lakše, lakše. Bili su u tandemu Carevi srna Srna je napravila bolju nego karijeru, je li? 15 sigurno, sigurno. godina, ali ste vi bili ovi u prednosti, recimo igrali se ove utakmice prije njega, počeli debitirali Ovaj, još u proljeće 2000. te godine, jel? Yeah. pa onda je došla ova titula prvaka 2000, 2001. godine, mi se svi volimo koji smo Hajdukovci, yeah. sjetiti tih dana yeah. i tako, to je bilo fantastično. U stvari, kad je nadoveza preuzeo ekipu, nadoveza je vozija prva četiri kola i onda je došao Vulić. Vi prva četiri kola niste igrali, kad je došao Vulić, onda vas je Vulić gurnija. Pa je, kažem, e, moram naglasiti da sam ja debitirao kod nadoveze sezonu prije. Je, je, je. To, ova, protiv Varteksa ovdje Na, na kaženom polju bez publike. Ova, e, tako je, kad je Vulić došao, onda on mene i Srnu znači, prebacio u prvu ekipu. Zašto? nas je vodio u juniorima jer je poznavao naše kvalitete i, i vjerovao je stvarno u nas. I stvarno mogu reći da sam njemu najzahvalniji za, za sve što je Šta mi je, šta je napravio, šta mi je pomogao u karijeri. A uopće ti treneri u, u, ostaju bez zahvalnosti treneri iz mlađih kategorija. Kažem bez zahvalnosti recimo, vi imate primjera koliko hoćete trenera iz Vrednih u, u Hajduku koji su bili recimo Dragan Slišković, Boris Marin, pa oni nemaju ta, ta, ta priznanja ovaj, da su proizveli baš puno igrača, li, a proizveli su. A dobro, imaju sigurno nekakvu osobnu satisfakciju kad vide da je taj mali igrač napravio nešto, sigurno da, dobro. Dobro. da osjećaju nekakav ponos. Ja, ja uvijek biste... iskao, nagla, ja naglašam svako intervju kad me pitaju, kažem, opet glupo mi je nabrajat sad po na osob sve, dobro. jer ću zaboravit dobro. nekoga pa će se neko uvrijediti Ali kažem a... da je Vuli stvarno utjecao na mene najviše i kao osoba i kao igrač, pogotovo to jednoj dobi juniorskoj koja je jako osjetljiva Delikat, iz prijelaza da. u juniora u seniore, jako osjetljiva dob. Uvijek ističem i Antu Grgića i Dragana Sliškovića pokojno koji je bio izvanredan učitelj. I žao mi je što sve manje i manje je takvih trenera. Recite iz... mi ovo kad se ušli u prvu momčad i postali standardni, Ovaj doživljaj karijere je bio ova utakmica vartens hajduk u 4 2, u Varaždinu i prvaka. Jel se slažete sigurno? Pa slažem se. To dugo smo čekali tu titulu tad. Ovaj, ta utakmica je posebna. Ta utakmica je neponovljiva i i sami doček kasnije na Rivi. I, da, ali, i sama... ali je interesantno da su nas u Varaždinu. Dobro su vas dočekali. Ovaj. Bilo je naši navijača, Hajdukovi navijača. Znate šta, mi kad smo izašli na zagrijavanje i prije, ono, kad se gleda teren, Ovaj, bili su redari, recimo, po, na trećini ovaj, one istočne tamo tribine. I onda kako smo se zagrijavali pred početak utakmice, oni su se samo micali do kraja i na kraju smo ispunili cilj, naši navijači su ispunili cilj u onu tribinu. Stvarno je bio jedan poseban doživljaj, doživljaj i, ovaj, i to su utakmice za koje se žive, iskreno. Da. I doček. I doček posebno, tako je. Mislim da je par mjeseci prije Ivanišević osvojio Wimbledon, isto je. da je da je bio doček na rivi, to je da. baš lipi dan, jel' dobro? Da. Onda je u karijeri došao Nenad Gračan. Tako je. Znači, bio majtnega. I Slaven Bilić. Ovaj, kako je to bilo? Kako je njih doživljavate? Pa super. Iskreno, Nenad Gračan mi je ostao u super sjećanju jer i meni i Srni je dao takvu potporu. I igrao sam izvan reda nogometi, osobno kod njega stvarno jesam i iznimno sam mu zahvalan kasnije slaven bilić kad se vratio s njim sam prvo igrao malo ono pred kraj karijere njegove kasnije je došao za trenera i to je jedna ljudska veličina iskreno takav pristup A ja ima trenerska. toliko isto šta ćemo govoriti ali kažem kad ti osjetiš jednu iskrenost kod osobe, meni je to iskreno najvažnije kasnije ovaj, možeš napraviti rezultat ili ne napraviti, ali ako imaš jedan iskren, normalan ljudski pristup, to je nekakva, ja mislim, baza za... za Moram za... vas nešto posjetiti. Napisao sam, kad je Bilić rekao da više neće biti trener te godine, onda sam napisao, vi ste mi kazali, ili Srna, da ste mu išli ispod prozora pjevati da ostane. A jesmo, u... jesmo. U Serenadu. Jesmo, jesmo. <laughs> jesmo on je živio tu na Pazdigradu, a Tomo Erceg je imao taj kafić gol na Pazdigradu, Jep. pa smo se mi spontano tu okupili svi igrači da, i da. onda smo mi, a dobro, to su... Dobro, onda je došlo novo prvenstvo, došlo je drugo prvenstvo, 2004. 2005. 2005. Vama recimo u statistici ne računaju to prvenstvo, a ja vam ga računam jer ste igrali na početku prvenstva tako pet je. kola, prema tome, kao Jaga. da ste... E, ja ga isto nisam računao kad uvijek, kad e. me pitaju za titule s Hajduka, ja kažem dvije titule I prvaka, kup. dva kupa i jedan super kup. Međutim, sad kad sam bio u Hajduku sa... Sa Širvulom uh, Ante Bilić me je podsjetio kao pa ti imaš i titulu prvaka dvije pese. Jer sam, ono, počeo sam prvenstvo, odigrao sam neke utakmice pa sam otišao ovaj tako, je. Čas, cako, ali dobro, ne mogu ja to nekako... Odlazak u Ali Tihad. Kako je to bilo? Išli ste, jesi išli pre rano. Pa nisam išao pre rano, 22 godine, danas idu sa 17. Aj, dobro. Nisam išao e, pre rano, To, to je tema u sam... kojoj ćemo malo kasnije. Okay. Ajde, ovaj... Ne, nisam išao pre rano, ali išao sam možda u jednu zemlju di nisam možda treba ići u toj dobi. Ali vas Moje... Ivić zva. Tako je. Kad te Ivić zove, to se ne odbija. Prva stvar, druga stvar, da se ne lažemo iz tih financijskih razloga, kako za klub, tako i za mene, bilo je stvarno su povoljni uvjeti. I dogodilo se to što se dogodilo. Ono što, što mi ostaje u sjećanju što se tiče Alitihada je ta titula Azijske lige prvaka. Znači, osvojili smo tu Azijsku ligu prvaka što je stvarno velika stvar ovaj, i jedno, jedno izvanredno iskustvo. Ivić je, izgub... je vodio Alitiha zajedno sa Poklepovićem i došli su do finala. I izgubili su prvu utakmicu u, u Džedi no. 3-1 i onda su vića smijenili i ostavili ovoga Dragana, Dragana Talajića, Talajića ta koji, koji je ni dužan. Pa dobro, on je bio u stožeru, oni su mislili da je on taj i mi smo otišli tamo i pobjedili pet 0 i osvojili tu Ligu prvaka. Kasnije ja sam, ja ono, tad mlaci bio i jedva sam čekao ići kući, ono odmor, mjesec dana, međutim mi smo nakon te osvojene titule morali ostati dva tjedna u toj džedi jer smo išli u šejka jednog, u princa, u ne znam, kralja, u... E, a to je bilo Pol... zanimljivo. A bilo je zanimljivo. super, zanimljivo iskustvo, e. ali kažem ja kao mlad, ono, daj mi da odem u Makarsku na more i šta, mm. ono, zaželi se normalno kuće i, i svega. Mm. Da. Tako da... Putovali ste, ja se sjećam da mi vić pričali da ste putovali sa, sa avionom ovaj šejka, nekim velikim avionom, u Dobnin. Pa jesmo, znate šta, to je jedan drugi svijet, iskreno. I ovaj, je, sa privatnim avionom do tog šejka koji je bio predsjednik kluba. Boeing, neki veliki Tako, je išli smo, za, zašto? Zato što smo išli u Koreju, u Kinu. Daleki pute. Tako, daleki su putevi bili. Ovaj, umjeti su stvarno bili fenomenalni. to je bila dvije četvrta godina. Mogu misliti kako je tek sad. Sad je Slaven Bilić bio u tom klubu ove godine. Da. Ovaj, i ja mislim da je to sad na jednom još, još, još većem nivou. Oni minjaju isto trenere, da, da kako kažemo, uobičajeno kača rape. Pa jes, oni su dosta specifičan mentalitet. I oni te plate, oni ti sve, ali ti oni pokažu na kraju da su oni ti koji odlučuju. Da, dobro, ali s vama je bilo drugčije. Vam, koliko znam, za neku plaću ste čekali, ali, čekali dugo. Čekali smo puno plaća, dugo i nismo i dočekali. Ali do, A jeste, do... jeste, kako niste dočekali? Jeste tužili ste bili FIFA? Tužio fifu? sam FIFA, međutim on, FIFA tad nije imala nikakvog utjecaja na, na Saudijsku Arabiju. vjerojatno, meni se pojavio Stuttgart gdje su oni meni, gdje Stuttgart mora platiti to njima. I oni su me uvjetovali ovaj, da potpišem kao da mi ne duguju ništa, oprost dugova. Ovaj. Ja nisam želio iskreno riskirati karijeru zbog duga, nego sam tako je napravio. Ali kažem, to je par mjeseci traja taj spor, međutim FIFA nikakvog utjecala tad nije imala na... Ma da, ma dobro. Na... Ovaj, e, plaća kasnila, pa šta ćeš, to je tako, jel? To je bio teki šejk Mensur. Je, je, je. malavi je. On, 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 on je dugo s davanjem. Vi ste zapravo bili tamo zatočeni. Može li se to reći? Pa nismo bili zatočeni, to je tako su mediji prenosili kao zatočeni u zlatnom kavezu, nekakvi natpisi. E, ali niste mogli otići? Nismo mogli otići bez izlazne vize, tako je. Mi e. smo imali putovnice u sebi, međutim klub tebi mora dati tu izlaznu vizu da bi mogao napustiti zemlju. Tako da e. oni tu igraju na tu kartu ucijenjivanja, pa kad ti ostanu dužni, ovaj, te ucijenju na taj način, pustit ćemo te, ali oprosti, bar dio duga i tako. Nisu znači baš džentlemeni. Pa nisu, sad ja ne znam kako je sad, iskreno kakva je sad situacija, ali specifičan je to mentalitet. Ja sam bio kasnije u Izraelu i mogu povući jednu paralelu i reći da su dosta slični ljudi to. Aha. Oni se ne podnose između sebe, ali su dosta slični. Ali velike su tamo vrućine, teško je igrati. Jesu, ali mi smo trenirali. Znate šta, ima stvarno uvjeti, su super i imaš kuću s bazenom i po danu si pod klimom. Međutim, trenizi su bili navečer, ne znam, u 8-9 i oni u biti na večer žive. Ti shopping centri su otvoreni do, do ne znam, do četiri, pet uvjetro i tako. Ivić, evo, osam godina, osam godina baš ovih dana no. da, je ovaj, preminuo, da je otišao, e, koje su vaše impresije o Iviću? A šta reći o našem... Ma znam, normalno da ćete reći Naj... najbolje. Pa ja, iskreno, ja sam iskren. Do bola ja, da ne mislim tako, ja ću reći. Ne mislim tako. Ali on je stvarno genijalac, nogometni, bio naš najtrofejniji trener ikad, vjerovatno, jel' tako? Da, je. Ovaj, I jedno ogromno, ogromno iskustvo. Kažem, mi smo ono, sto puta sam to puno... A to je Tako, sa špacom, to je duplo, baš ta <laughs> dupla stvar. On je tad, ono, ja uvijek to naglašavam, možda sam i dosadan. Ali on meni tad govorio kako će nogome doći, kao rukome, da će kontra krila, kontra noge igrati na krilima, što se da. kasnije uspostavilo. Da, da je, on je, je, je. je dosta to i proučavao druge sportove i uzimao bi nekakve linije kretanja, dobro, nešto. Dobro, i onda se krenili po lutanje po Europi. Stuttgart, pa dobro, pisali se ugovor, da. a niste puno ostali. Pa nisam, bio sam godinu dana kod Trapatonija, e. to mi je isto bilo jedno vrhunsko iskustvo. Kaže Stuttgart je ta tad ekipa Štutgarta je bila stvarno svjetska. Ne znam, sada ne nabrajam Mario Gomez, John Dahl Thomason, da. Babel. Dobro, sad da ne ulazim u, u, u detalje. Apsolutno ovaj, jedno lipo iskustvo. Ovaj, bio sam godinu dana, onda sam tu sljedeću godinu ugovora, sam došao na posudbu Hajdu 2006-2007. Da, znam. Evo ga, ovdje ćemo sad, Prvi dio je završen. 240 sekundi za promičbene poruke. Dobro, ta Belgija, šest godina u Belgiji, kakvi je ti belgijski nogomet u odnosu na naš nogomet? Pa znate šta, oni su zadnjih desetak godina strašno napredovali. Oni Zašto? Su pri... Zašto? Zato što su oni napravili jedan zaokret. Oni su imali prije onu zlatnu generaciju, ne znam yeah. sad koji godina. Da, I onda su imali tako. 90. I onda su imali jednu rupu, jedan... Taj, tu rupu di, jednostavno niti su proizvodili prave igrače, niti su imali rezultate u mlađim uzrasnim kategorijama, niti su imali u toj seniorskoj reprezentaciji neke zapažene rezultate. Ovaj, oni su onda zaokret napravili kompletni i, i sustavno su krenuli u jedan drugačiji rad nego do tada rad ono povorni. tako je apsolutno na svim razinama razvijali su regije ulagali su u infrastrukturu trenere u edukacije i sve šta je jedan ispravan put talenata naravno ima zašto jer ima puno i stranaca i tih crnaca i marokanaca i svi su mislim i samih belgijanaca na kraju krajeva i ima dosta talenta međutim vjerojatno su ovaj u tom radu negdje pogriješili odnosno griješili tih godina kažem što se tiče same lige ona je izrazito fizički zahtjevna ona je puno brža od ako ćemo uspoređivati sa HNL-om, puno puno brža I, ovaj, i tu ako nisi fizički na top nivou mislim da da, je, da nema šanse da igraš. Kažem, da. to nije liga, naravno, liga petice, ali subtop liga sigurno. Da. Nizozemska, Belgijska, Portugalska, vjerovatno. Da. A onda ste se vratili u Sloveniju. To je bio smiraj karijere. Pa nisam se vratio, ja sam završio iskreno ne karijeru u glavi. sa završio karijeru kad Kako ste 32 koliko... godine? 31 i trideset 31 i pol. Kako ste to završili? Niste se baš istrošili? Ovaj... Pa istrošio sam se fizički, moram vam reći. Iskreno, ovaj, e, mislio sam igra, ja sam mogao još igrati godinu, dvije dana sigurno. Međutim, kažem, nakon tih ugovora koje sam imao gore, ništa mi se ni približno nije otvorilo. Ja sam imao nekakve azerbejdžane za manje pare i tako, nisam, nisam tio ići, iskreno. Da. Mislio sam se smiriti negdje, ako je to, ja bi rađe majke mi u drugu Belgijsku ligu bio potpisao za ne znam, neku puno manju plaću, da ima nekakav miran život, da se stabiliziram, da organiziram život za budućnost, nego ići u neke divlje zemlje ako naravno to nije, ako to nisu financije kakve je, kako je bi trebale biti. Ma nije recimo kad sa, sa 32 godine, 31 impon se ostavite, čovjek ima dojam da, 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 da su vas možda mučile ozljede? Pa nisu me mučile konkretno ozljede. Međutim, ja imam problem s kukovima i to se kasnije isto uspostavilo ovaj svake godine mi je bio taj opseg pokreta noge ovaj, sve manji i manji i, ovaj, i uslijed čega pa uslijed trošenja uslijed genetike Pr prvenstveno genetika međutim svi tih godina taj profesionalni sport to je dokazano da nije zdrav ovaj, na mene utjecao tako kako, kako je ja sad imam problema s kukovima i sad morat ćemo šta a operirati oba kuka? Šta, umjetne e, <laughs> Ajde, To stari, stari. dide. <laughs> Dobro, i bili će promijenio kuk. Bilić je, je isto to Puno igrača. Te... Dobro, Krka, ovaj, i onda kad ste zaključili, onda, su, onda ste postali pomoćni trener. Tako, tako ste već krenuli u trenerske vode, jel? Tako je, tako. Znači, I sam tu... misle, kad ste bili igrač, jeste li razmišljali o tome da ćete trener? Nisam, ja sam govorio čak izričito da nema šanse da budem trener. A sada? A sad mi je skroz drugi film u glavi i mislim da stvarno mogu i posvećen sam tome i mislim da mogu ono da se vrati na tu Krku. Kažem da se vratio iz Belgije i praktički kako nisam ovaj, nije mi se dogodila ni jedna normalna ponuda da, da nastavim karijeru. Ja sam tu u glavi prelomio da je to to. I šest mjeseci sam bio u Makarskoj ovaj, odmara i onda se dogodio taj poziv Krke Slovenije gdje mi je odgovaralo iz razloga blizina Zagreba. Tu zimu sam ovaj, preselio u Zagreb iz obiteljskih razloga jer žena mi je na specijalizaciji gore na Rebru, znači kao liječnica i to je 70 km od Zagreba i to mi je stvarno nekako i odgovaralo. odigrao sam još ne znam. Svaki, mat, dan, se... svaki dan, ali nije to problem stvarno mm -hmm. nikakav autoput i... Da. I drugačiji je mentalitet, baš mi je odgovaralo to. Ovaj, dosta su oni mirniji mentalitet od da. nas, tako da... Znate, ima jedan štos koji ja često pričam. Aco Bradović, čuveni tehnik od Crvene zvezde, otišao je u Ameriku, tamo kad se osnivala Liga, i onda, odjedan put kad se vraća, vratio se u Ljubljanu i tamo je bio neki motel, Doktor Oi, bio je, je funkcioner ljubljani i tako, da. i onda, je, onda su ga pitali pa dobro, ovi doktore, vi između, vi ste, vi, vi ste iz Srbije, bi tadašnje Jugoslavije, iz Beograda otišli u Ameriku i na povratku ste došli u Sloveniju. On kaže, je, između svijeta i Balkana, odabra sam Evropu. Ne, a je, ovule. oni su stvarno dosta drugačiji mentalite. Tako poziv, poziv na poljud od Vulića. Pa došla iznenada, ja ću vam iskreno reći. Uh, Radio sam tu u Krki jedno godinu i pol, dvije dana kao pomoćnik, prva slovenska liga gdje mi je stvarno dobro došlo to iskustvo i sve. U međuvremenu sam završavao te licence, educirao sam, išao sam na edukacije diljem Europe I kažem, bio sam par mjeseci ono, bez posla i ne znam, mislim, subota u 8 sati ujutro zvoni, u 8 sati ujutro kad ti zvoni telefon onda mora biti nešto zanimljivo ili ne daj Bože, tragično. U, je. Tako je. Ovaj, I onda on me jednostavno pitao kao bi li ti došao sa mnom tu, imam u 10 sati sastanak s predsjednikom, meni je to ono bilo malo, tu mi obitelj, dvoje male dice i sve, ja kažem bi, ja odmah odgovorim normalno da bi. A konzultacija sa ženom? Je kasnije uslijedila, Aha, ja sam odlučio da bi, ali onda smo dobro. se konzultirali. Ovaj, I on stvarno mene nakon tog razgovora zvao i rekao evo potvrđeno je dođi sutra ujutro tu. i to mi je stvarno čast i njemu sam do kraja stvarno do, do, do groba zahvalan. Kako je zahvalan? razlika između Hajduka onoga 2004. kojeg ste ostavili i kojeg ste do 2018. kojeg ste vidjeli, i pronašli? Je li postoji razlika? Pa postoji razlika. Postoji razlika. Ja ću vam reći iskreno u, ovaj, u organizacijskom tom smislu je puno na jednoj višoj razini trenutno. Da. Znači što se tiče tih službi, marketinga, PR-a, dogovaranja, intervjua. To je prije bilo sve i telefonski, malo na jednom... Takva su vremena bila, da. možda i nižem nivou. Ovo je sad stvarno organizirano na jednom visokom evropskom nivou. Sigurno. Dobro. Kažem, puno je tu novih ljudi unutra. Puno je novih ljudi unutra, osim par Dragane, Gore iz Kužine, Mira, ne znam, par još Čelaka. ljudi. Tako je. Balića i njih. Ovaj, kompletno je to jedna nova garnitura, mladi ljudi. I tako da, nisam ih poznavao do ta, kažem, ali ovo što se tiče stvarno organizacije i svega, to je A što se tiče najnovečeni... struke? Pa, u kojem recimo, smislu? Vulić, evo. evo, recimo, vi i Vulić ste došli ovdje i, i onda ste ostali koliko? Devet. Tri mjeseca, malo manje. Od tri. Da, devet kvora. Ja. Dobro, znate šta, ja iskreno mislim, ja kažem, opet ranije sam rekao da sam brutalno iskren i i takav ću uvijek biti. Ja mislim da mi nismo, ne mislim nego, nismo imali nikakvu podršku tu, iskreno. Znači, možemo tumačiti to na jedan ili drugi način, svaki ima svojih mana, tako i mi, odnosno i gospodin Vulić, i ja, i vi sigurno. Međutim, mi stvarno od početka nismo imali nikakvu, nikakvu podršku unutar kluba. Sad, zbog čega je to tako, ne znam, ali, ali tako je bilo, kažem. Mario, zna se, to je bila namještaljka. Ja ću kazati kada nešto vi, oni su doveli Vulića da bi poslije Vulića potirali i stavili Orešćanina. Pa to Orešćanin je bio dugotrajno, uh, dugotrajno rješenje, odavna rješenje koje generira uh, šef škole ovaj. Uh, kako se zove? Gojon. e. Ma dobro, neću u to ulazit. Međutim, kaže ono šta je, šta se na Pa ne na morate ulazit, ali da. to su činjenice. Pa dobro. A, znaš šta, vi do, dosta se delikatni prema tim odnosima, jeli? Vi Gojuna znate. Pa upoznali smo se tamo par puta i tako. Je, s vama je na, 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 na akademiji? Nije, nije on, nije on. Nije na akademiji. Nije, on je sad sa drugom generacijom. Nije a on, smjerno, on je, zamislite, ovi recimo Hajduka često govore i pričaju, propovjedaju o tome sve zakonski, sve po zakonima, a Gojom koji nema licencu onda vodi Omladinsku školu Hajduka. Pa dobro, nije, mislim, takva, ne znam šta da kažem, to je tako, nije on kriv, nekoga je tu postavio i stavio, Čovjek radi svoj posao kako radi i to je to, činjenica da nije u tom trenutku kad je dolazio ima apsolutnu licencu da bude šef škole, međutim u međuvremenu je eto upisao tu edukaciju i sad je. Doveja je, da, do, on je zapravo dovea ove brojne trenere tamo. Pa je, sigurno ima, ima vi, raz... vi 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 kao Carević i drugi veterani Hajduga koji su imali možda ambicija doći raditi u omladinskom pogonu, su bili zaobiđeni, niste mogli doći. Kod vas na veterane je pa, pala jedna, jedna kletva da tako kažem, da ste svi ovakvi i onakvi, da su uhljebi, da su pijanci, da su propasili klub i tako, to je mislim jedna stvar koja je nezamisliva. Pa ne nutkam vas ja u to da kažem. Ne, ne, pa ja ću vam reći, pa nemam ja problema, mišljenja. ja nemam problema s nikim i rećem uvijek šta mislim i možete se složiti ili ne složiti sa mnom, ja ću reći Evo, kad ste već potegli tu temu. Meni iskreno to osobno i smeta. Znači, jer se generalno gleda kao bivši igrači su uništili klub, uhljebi, pijanci ili ne znam šta. Ima i uhljeba, ima i pijanaca, ima iskompromitiranih ljudi, bivših igrača, apsolutno ali nemojte mi reći da su svi takvi. I sad se ta teza pustila u javnost da su svi bivši igrači probisvijeti I to me iskreno strašno smeta. I ja kad vidim uh, tu A uh, ložu u Hajduku, jebote, nema praktički ni jednog bivšeg igrača, srce me boli, stvarno. Znači, dajmo na važnosti i ta Jurica Jerković, pokoj mu duši, jedan od najvećih igrača Ovaj, hajduka u povijesti, mogu tako reći, ali nis, nismo ga tetošili kako smo ga trebali tetošiti. Pa daj mu pozivnicu, neka dođe, pa jel se slažete? Apsolutno, kako Zašto ne ne? Meni drago, majke, ja se naježija, ja se naježija. I starije naježija. generacije i sve. Naravno, kažem, ima tu i, i sigurno ljudi koji bi se na silu valili u hajduka i bili na plaći. Ima. Međutim, nisu svi takvi. Meni Hajduk znači sve, stvarno vam kaže, znači od rođenja, i najiskreniji sam navijač Sad Hajduka, ali mi te neke stvari smetaju i ne mogu prihvatiti iskreno da ovaj da u klubu nema niti jedan bivši igrač. A znači nisu svi, zašto nema Deranje, zašto nema Miladina, zašto nema Andrića, zašto nema... Pa je li je može... bio. A bio je, okej. Okay. Ali može biti neko bar trener, bar trener do... pionira. Ali kad je došao Ivan Koš, onda ga je potirao. Pa ne, ali, ali jednostavno, evo, Veja je tu isto koji je neokaljan. Ima svoj gard i ima svoje mišljenje, ima i ime, ima i znanje i sve. Zašto ne bi, Već, a siguran sam da bi velika većina tih što sam nabrao, sad sam slučajno njih nabrao, da bi da bi bili voljni raditi. I, I tome, odlučno, zašto? Je. I zato što se i ta dječica mogu poistovjetiti s jednim zvonom deranjem, jer će mu tata na YouTube pusti zvonine škarice i to, pa će to dijete gledat u zvonu ko uboga. I sigurno će mu više nego možda nekom no-name treneru. Ali stvarno nemam protiv nikoga ništa, ali me ali mi smeta da nema baš, ama baš nikoga u klubu od bivših igrača. to Bak, mi nije normalno. Gledajte, evo. ovaj, jedna stvar je tu jako zanimljiva. Recimo, Vulić je, kad sam razgovarao s njim, onda Vulić, Vulić je uvijek bila ideja forsira mlade igrače. Jeli. On je ovaj, tako, tako je gurnio u prvu od Bradarića, na primjer. Jeli. Sada kad, kad ste bili zajedno. Onda je, t, onda je tu bili su još neki igrači palaversa evo taj, taj slučaj recimo možemo kazati vidite ovaj, te igrače nisu stvorili ovi gojunovi ljudi To igrače su stvorili neko, neko prije neko koje je ranije pa ti igrači sad neću ulaziti u to ali znam da su u selektirani u vrijeme srđana andrića baš konkretno kad je ja on bio u eto u to, ali opet kažem, sigurno su i današnji treneri nadogradili nešto u njih. Ne, ne želim Dobre. ja gledati to. U dva. I ne volim iskreno i čut, e ja sam stvorio ovog. Nisi ga stvorio, on je talent, on je imao Dobre. svoju glavu, karakter jak. Ti si mu pridonio da on postane igrač. Tako da stvarno ne volim to na taj način, to ja sam ga stvorio. Nije ga niko stvorio, on sam sebe stvorio. Dobre. Ti si mu pomogao na tom putu Dobre. da postane igrač. Ali ti, evo, konkretno Vušković, Bradarić, oni su selektirani u vrijeme Srđana Andrića. I to mi je iznimno drago. Iznimno drago, a moram naglasiti da su tad, tad uvjeti bili puno, puno gori po pitanju stipendijskih ugovora, financija, koliko uvjeta. Koliko je to bilo? Pa ne znam sad koliko je bilo, ali bilo je to puno skromnije. Ne, ima puno ima skromnije. činjenica, meni, meni je rečeno, na primjer, da je Palaversa, koji je proglašen za najveće talenta, ima 2000 eura mjesečno, dok neki igrači koji su došli iz Dinama su imali 5, 6 ili 7 milijada eura. A dobro, ne bi ja na taj način iz Dinama, oni su svi igrači Hajduka dobro. i... I, i, je I takva su vremena se sad... Ima pa meni je to isto, Juranović e, mali ta, koji je kapetan, da ima najmanji, jedan od najmanji ugovora, isto mi ne, ne drži vodu. Ali okej, okay, neću ulaziti. Zato ima Almeida 20 000. Ne želim ne. ja na taj način stvarno. Ali tre... dobro, ali Mario... I ima ne tre... svega i u, ne, u svijetu ali ima dobro. isti slični su, situacija i slučajeva, tako da ne bi ja sam ulazio preduboko. Ja gledam samo ovaj dio, ono što sam stvarno evo, želio spomenuti, pa ti naši treneri, domaći treneri, da ipak neko valja valja da i zasluže da bude. Ali da bude. zaključimo, da... ono šta... žalostni ste što su vas šupirali. A žalostan sam zato što je Hajduk moj klub, ali ja nisam isfrustriran, niti sam ljut, niti sam i jednom izjavom nakon tog odlaska rekao nešto negativno. Ja samo kažem činjenicu, kao je, mi nismo imali podršku. I sad kažem, opet svi imamo svojih mana. jel to bilo dobro, nije li to bilo dobro, možemo raspraviti. E, Ali nismo imali ima, podršku. Ima podršku. Pa ima i neka ima. Da Bog da ja ima sutra ako ću se baviti tim poslom. I 60% te podrške. I treba ima svaki trener. Da li je to Rešan, da li je to Vulić, da li je to Rejić ili Carević. Svi mi moramo imati tu podršku. I to je ispravno. Sad kako će to na kraju ispast, to ćemo vidjeti. Idemo na završnicu. 240 sekundi za promičbene poruke. Ostanite s nama. Pa dobro, ovaj... E, moramo sad se na novi vaš posao, jer šta očekujete od njega. E, sad je bila, sad mlada reprezentacija je bila na finalu, na završnici ovaj, e, prvenstva Europe. I vi ste igrali finalni turnir 2004. godine prije 15 godina, jel? Je. I niste prošli? Nismo. Da, a isto se puno očekivalo. A očekivalo se. Hrvatska uvijek ima tu U21 i sve selekcije iznimno talentirane. Međutim, mi smo tad imali i Srna Babić, Kranjčar, Eduardo, bili smo stvarno Praňič, kao, genera Praňič, kao Drpič, generacija, ješem, tako. Imali se kao generacija smo stvarno bili iznimno talentirani, međutim dogodila se opet jedan taj rezultatski neuspjeh, mora reći. To je to do trenera? Ma nije do Izboljnik trenera. Je Ma nije do trenera, ne bi ja to tako drastično, do trenera ili nije do trenera. Kad... Izbornika, nego zašto? pa tako se dogodilo vidite tu je niz faktora koji odlučuju odnosno rezultat ovisi o, o nizu faktora tako da da li je to bila nekakva trema da li, to, da li je to bio prevelik pritisak možda u toj dobi za nas kao da moramo jer ja kažem mi kao hrvati kao nacija smo dosta euforični i sam odlazak evo i ove generacije je ispraćen idemo na olimpijske igre mi ćemo proći, mi ćemo ovo. I to možda i sigurno svjesno uh, utječe na, na same igrače, na psihu igrača. Tako da je vjerojatno i to jedan od faktora. Ali, ovaj, ali sigurno, evo, ja bih volio da se svi ti analitičari, nogometni i treneri i sve, da možda napravi se nekakav okrugli stol i da se, da se jednostavno diskutira zbog čega je to tako. Jer činjenica da su i ti Francuzi i Englezi u svim selekcijama motorični od nas. Nekako. Brži. Brži, motorični On i sve. Ne. I sad šta je, ja volim pričati malo o tome sa svima, stvarno, i bivšim trenerima i sadašnjim trenerima. I, i zbog čega je to tako? Ja bih volio stvarno da se, da se dokući zbog čega je to tako. Čujde, da li je to loša liga, da li danas, je to način treniranja, da li je to ima, podneblje Danas ovo? u nogome se sjatilo mali milijun ovih sa kinezološkog fakulteta. Oni prodaju pamet, to je fantastično. I zašto oni ne daju te odgovore? A oni dobro. bi morali kinezeloze, oni su učitelji gimnastike. Oni bi morali kazati. Pa dobro, sigurno, ima u nogometu puno. Kažite mi, kažite mi da se vratim malo. Utjecaj menadžera na karijeru. Pa je utjecaj roditelja na karijeru. Velik utjecaj menadžera još veći, pogotovo u današnje vrijeme gdje je meni to malo otišlo pred, predaleko. Iskreno da. sad se gledaju djeca u 9, u deset ono pa ja. se potpisuje Vama je, je bio menadžer Dino po kroz pokojnje. Sad je njemu, sad je njemu ovaj 14 godina od kako su ga ubili. Tako, je? On vas odveo u tihad. Je. S tim da sam ja za njega potpisao tek par dana prije potpisa mog profesionalnog ugovora s Hajdukom, znači Aha. u 18. godine, recimo. A danas igrači imaju, ma pa mislim super imati savjetnika i sve, ali iskreno dosta toga ima, ono što je moja, moje mišljenje. I činjenica da puno nenogometnih ljudi je u nogometu danas. Kako u klubovima, na funkcijama, tako u menadžerstvu je danas. A svi hoće Svi, gledu. tako, gleda nekakvu brzu rad, zaradu i to nije dobro. To, to nije dobro. Hmm. dobro. Zajmi ovoga Palaver se bija sada kad su ga ovako tretirali. On ipak bio igrač koji je... I kapetansku traku je imao i tako, ovi ga je... Ne, ne, ne mogu reći šikanira, izraz je ružan, ali Oresčani je prema njemu se ponaša uopće ovaj dobro a kako je vaš otac vaš otac je poznati ovaj, trener i, i trener kako on utjeca na vas pa utjecaj, je sigurno vas van, Jer vas on gura vanka, jer roditelji često puta guraju djecu da idu vanka, da bi zaradili, da bi sebi osigurali. Ma nije, to je, sadašnja vremena su takva i ljudi isključivo guraju djecu u nogomet da bi vidjeli, da bi ostvarili nekakav profit u budućnosti i vođeni tim vanjskim motivima jer će zaradi, jer će vozi ovo ili ono auto i to je nešto što šta je neprihvatljivo, iskreno što meni osobno jako smeta. Prije si ti imao te unutarnje motive, i meni nije meni je bila životni cilj potpisati za Hajduk, za igra za Hajduk i to je ono. Igra sam za taj Hajduk za tisuću maraka ili eura tad pet godina. Mislim, a danas, nažalost, drugačija su vremena, ne osuđujem nikoga, ali jednostavno, ja sam, ne znam, dosta sam nostalgičan po pitanju nogometa, općenito, a pogotovo Hajduka. I, Dobro. Tako. Kako će, nadate li se da će jedan put doći u Hajduka kad treba? Ja. E. Ma ne, ne treba. Ja, vidite, znaš šta ću vam reći. Ja smatram da ne treba svaki bivši igrač biti u Hajduku. I problem je, znate šta je, problem Dalmacije cile je što imaš tog Hajduka i svi žele ići u Hajduk. Ti u Zagrebu imaš i Dinamo, i Lokomotivu, i reprezentaciju, i Rudeš, i imaš mali milijun klubova i to se nekako rasporedi. I svi su, ajmo reći, zadovoljni. A ti u Dalmaciji imaš Hajduk dobro, I šteta, svi žele, nema Šibenika, nema Zadra, nema, nema, nema tog Dugopolja koji ima isto nekakvu podlogu da može igrati eventualno prvu ligu. Pa bi se to vjerojatno malo i rasporedilo i, i, i bilo bi više i zadovoljstva. Ovo što ste ušli u stožer, vi morate ići u klub neki raditi, ja pretpostavljam. Stožer reprezentacije vam dobro dođe jer... jer... Slažem se s vama. Ja sam rekao i na početku razgovora da to je jedan imidž i reprezentacija, isto reprezentacija i dobro je za, za CV da mi, da mi uđe to i imam sad ogromnu želju da, da obavljam taj Kako posao. Kako so stojite koja... s akademijom? Imam UEFA i sad mi je upis u devetom mjesecu na UEFA Pro. To je taj Dok. završni stav. Rekli ste da ste se educirali. Tu je recimo prigovor na neke naše trenere od ovdašnje da nisu educirani, da ne ulažu u sebe i tako dalje. Kako ste se educirali? Obilazili ste neke... Pa obilazio sam klubove, znači pogotovo u onom periodu kad nisam radio nakon Slovenije. Bio sam kod Mančini, a u Interu bio sam kod to Spaletija. To ste sami plaćali, je li? Pa sam sam išao u svom točku, ali tu mi je pomogao Perišić puno, naravno, koji mi je omogućio to i organizirao Da do tako, Bio sam u Belgiji, bio sam tako. Je. Ova, kod Slavena Bilića u West Hamu tada. Tako dakle, da jednostavno volim vidjeti... Šta tamo vi dobijete kad dođete? Pa vidite jedan način treniranja, prva stvar. Druga stvar, vidite način pripreme treninga, vidite način cijelu tu filozofiju. To vam treneri otvaraju? Pa konkretno da. Jel? Ako dođeš po jednoj normalnoj preporuci, preporuci i sve. Ma vidi, Ivić je rekao svojevremeno, Ovaj, ne možeš plagirati. Možeš neku ideju uzeti s treninga, ali moraš imati neku svoju ideju. Koja je vaša ideja? Moja ideja ovisi o, o puno stvari. Znate šta, kad, kad me pitaju kao koji je tvoj model igre, kako ti zamišljaš, ja imam tvoj nekakav idealni model igre i, i, i ovaj... I sad, to je u nekakvim idealnim uvjetima. To je u uvjetima gdje dođeš u Manchester City pa kupiš za 600 milijuna koga hoćeš i ti napraviš koncept igre. Međutim, ovaj, ti se moraš, ako si normalan, inteligentan, moraš se prilagoditi toj ekipi koju imaš. Ja mogu igrati padački, mogu igrati na kontra, ako ima spore igrače, kako će igrati na kontra? Mislim, Jasno karikiram, Jasno karikiram, ali moj nekakav idealan, ako ćemo pričati ali, sistem, ali, ali, odnosno stil ali, ali. igre, je ovaj Liverpoolov, iskreno, znači, brza, tako, brza tranzicija, dolazak sa četiri, pet igrača u završnicu, vrati se u raspored i to je to. To je po da. meni nekako najučinkovitije. Kako Hajduk igra danas? Hajduk igra dobro. Hajduk igra dobro, ali na jedan drugačiji, eh, da na jedan drugačiji, drugačiji način uz dugotrajan posjed u to. Da. Međutim, ja ću vam iskreno reći, <clears throat> Hajduk igra prepoznatljiv nogomet i to je ono što moram naglasiti trenerovo i kad ti dobiješ kao navijač stribine kad vidiš ovaj jednu prepoznatljivu igru, to je trenerov rukopis. Slažem I to se slaže sad. Sad da. će vrijeme pokazati, obzirom da gospodin Rešanin nije trenirao nikoga u seniorskim, seniorima nikad, to je jedan veliki plus stvarno. Međutim, kažem opet treba jedno, jedan period malo duži proći da bi mogli podvući crtu da kažemo da li je to uspješno, da li to nije. Je, ali isto tako treba kazati da s ovim kadrom Hajduk ne može puno napredovati ako mu ne dođu neka pojačanja, ne prinove nego pojačanja. Jer ovi Kadar, su, drugi se svi nekako pojačavaju, vidim i Osijek je bolji, i Rijeka ulaže, pa čujem da Inter isto ovaj, dobiva neke sponzore, lokomotiva je bila jaka, teško Hajdu u biti ako se neko, neko ne a imaju novaca, jer su zaradili velike novce. Pa dobro, ima se novaca, sad stvarno to posluje se u pozitivi, stvarno to je isto jako bitno. Te plaće su redovne, što je isto jako bitno. Mi kad smo bili, to je isto bilo kašnjenja po šest mjeseci i to. Tako da želim reći da imaš stvarno podlugu da se napravi nešto više. A ja slažem se s vama da se ne treba dovoditi pojačanja pošto po to. Znači, jel ti treba napadač? Pa plati ga malo i više, ali znaš šta ćeš dobiti ne znam, jednog Tomo Ercega koji ti garantira svake godine 15-20 golova, pa ćeš ga platiti puno više možda od ostalih, ali znaš šta to je s njim futač, to je bio futač. Pa bio je, ja se slažem, je. bio je Hanza, bio je futač, slažem se. Ej, kako su ispustili u Hanzu, ali dobro, A dobro dajte je. da završimo sa pitanjem naše reprezentacije i dolaska u Split. Hrvatska je protiv Mađarske imala veliki kiks i sada imamo ovaj, ove dvije utakmice u gostima, pa onda se sad prelamaju koplja oko utakmice u Splitu. Šta vi kažete na to? Pa ne znam. Ja iskreno bih volio da dođe reprezentacija u Split. Iskreno bih volio. Međutim, činjenica da, da, da postoje problemi na relaciji Hajduk-HNS godinama i bilo je tu svega. Da, Tako mučno, Da, kažem... mučno je to. Bolje bi bilo da ne dođu. Pa dobro, ne znam. Ja bih volio, ja kažem iskreno bih volio. Međutim, to što bih volio bi trebalo nekako izbalansirati te odnose i ovaj i smiri tenzije, dosta se to i kroz medije potencira, neću reći e, mržnja, ali jednostavno ta negativna atmosfera. Ja bih volio stvarno da, da se to pokuša nekako izbalansirati. Čujte, naša reprezentacija je ovaj najvažnija, najvažnija u nogometu jer donosi prihode, donosi reputaciju igračima i svima i mi kako smo osvojili drugo mjesto u svijetu, mi smo ovaj, imali, dobili ogromni kapital. ali I sad je to bilo bi loše da ne prođemo te kvalifikacije, da ne se ne završimo na prvenstvu Europe. Sigurno, ali moram naglasiti da danas, nakon tog drugog mjesta i viceprvaka svijeta, da sad svi igraju, još više su i napaljeni na nas i sigurno nas gledaju i to Modrića, Perića, Rakitića, imamo mega zvijezde, realno, da su svi ovaj, full motivirani protiv nas i to je ovaj, jednostavno je teže. Svi ti se i zatvore i teže nekako igrat protiv takvih reprezentacija. Međutim, mi imamo jaki... kvalitete, a vjerujem iskreno mm. da ćemo mi i dobiti te Mađare di god se igralo i da, da, ćemo otići na... Dobro, Mario, eto, načakulali smo se i ostalo još otvorenih pitanja, ali to bit će biće, biće prigode. Biće prigode, bit će prigode. Zdravi, zdravi, veseli bili, to je bio Mario Carević velika nada i veliki talent kao igrač nadam se da, da ono što je učija i sazna kao sada kao trener u malo iskusniji da će znat primijeniti da će postati pravi trener zdravi veseli bili vidimo se sljedeću srijedu